situacija sa vojnom sigurnosno-obavještajnom agencijom? Se ne miče sa mrtve točke, vi ste dobili, ako se ne varam, neki prijedlog, ali nemate namjeru ništa s njim raditi. Paket. Dakle, cjelovito rješenje svega onoga zapuštenog, oskrnavljenog, razvaljenog u zadnjih godinu i pol dana u režiji Andreja Plenkovića. Na što mislite sve? Mislim na sva kadrovska rješenja, potvoren je cijeli niz visokih dužnosti. Za Hrvatsku vojsku čak i važnije kod ravnatelja SOA. SOA je u stvari agencija u okviru ministarstva koja se bavi špioniranjem vojnika. Kratko rečeno to je to. Prevelika, trebao bi je voditi brigadira, ne general. Jer mi nismo američka, niti ne znam, britanska, niti kineska vojska, niti ruska. Dakle, mi imamo malog generala, ispada da na svaku dužnost mora biti general. Ne. Ali trenutno ništa od toga, dakle, hoću cjelovito rješenje, to sam davno rekao Plenkoviću, neka mi ne šalje te PIK zibnere i s tim rješenjima, samo će kompromitirati ljude čija imena iznose van. Ako žele dobro tim ljudima, neka to ne čini. Dobro, ali je li ovo na neki način dobitak za da ovaj status quo zapravo ide na ruku onima koji žele da postoji status quo i dalje? Nisam razmišljao na taj način. Dakle, gospodin Kinder ovako može zapravo dočekati kraj mandata sasvim normalno. Zašto je on bitan u toj priči? On je dao ostavku. I onda je stao. Vratite se na ono što se dogodilo prije godinu i pol dana kada je ovaj ministar na jedan divljački način najurio zapovjednika počasne zaštite boje. A tu vam upravni sud nije na kraju dao za pravo? Da, šta da? Čovjek je otišao u pensiju na kraju. Prošlo je godinu dana. To što je upravni sud napisao, je napisao. Prethodno mišljenje je napisao drugo. Dakle, to je napravljeno bez mog znanja. Meni u inat i za leđa. Upravni sud može reći to god hoće. To je vjerojatno prvi puta da su se ljudi susreli u svojoj karijeri i zadnji puta sa takvim predmetom. To nije kazneni sud, to je upravni sud. Dakle, nekakav bojni zapovjednik je dobio huljski metak u leđa od ministra. To šta je sud rekao i zašto samo malo. Nije nebitno što kaže upravni sud. Meni je nebitno. Isto se ja želim upravni sud. Nisam. Upravni sud ima neke značke. Ima za tog čovjeka koji je podnio tužbu u upravnom sudu. Ali ako ćemo iz ovoga izvući zaključak da je ovako ponašanje dopušteno, samo naprijed. Dakle, pročitajte ako imate vremena i interesa, a nemate, što je točno napisao upravni sud. Nije napisao ništa. Pa kao, nije to bitno, može, sad je i tako kasno. Okej, ja samo upozoravam, sljedeći puta, ako to nekom upadne na pamet, dakle, da će nekakav ministar, Plenkovićev Arlekino iz komedije dell'arte, ono, bez posljedica, kadrovirati i ljudima sjeći glave, ljudima koji rade u vojsci, ljudima koji su pred mirovinu, a nisu još definitivno za mirovinu, to neće ići. Jer vrhovni zapovjednik i onaj koga su izabrali na to mjesto. To sam trenutno ja. Ne Plenković, a ovom Karlokinu da ne govorim.